Djevica me pozvala da emitiram veliki znak u Međugorju koji će se uskoro pojaviti. Ovo izjava Denisa Nolan, koji je osnivač Mary TV. On sudjeluje skoro na svim ukazanjima već desetljećima. Denis je obraćenik Međugorja. Sve stranice koristi za promišljanje o porukama Međugorja. On govori da ga je djevica Marija pozvala da jednu televizijsku postaju napravi i u Međugorju, kako bi mogao emitirati prorečeni veliki znak, što sugerira da bi otkrivenje velikog znaka moglo biti blizu, vrlo blizu. Vrijeme zloga je odbrano. Znate li da je zli prije 36 godina ponudio Bogu vratiti ostatak svijeta u zamjenu za Međugorje? Gospa nam govori što da radimo. Draga djeco, danas vas posebno pozivam da napredujete protiv Sotone pomoću molitve. Sotona želi raditi još više sada kada znate da je na djelu. Bucite oklop za boj, s krunicom u ruci ga pobijedite. 2011. Marija nam kaže: Draga djeco, svim svojim srcem i dušom punom vjere i ljubavi u Oca Nebeskoga dala sam vam svoga sina i ponovno vam ga dajem. Moj sin je doveo vas, ljude cijelog svijeta, da upoznate jedinog pravog Boga i njegovu ljubav. Izveo vas je na put istine i učinio vas braćom i sestrama. Stoga ne lutajte, ne zatvarajte svoje srce pred tom istinom, nadom i ljubavlju. Sve oko tebe prolazi, sve se ruši. Samo slava Božja ostaje. Odreci se svega što te udaljava od Gospodina. Obožavajte samo njega, jer on je jedini pravi Bog. S vama sam i s vama ću i ostati. Molim za pastire da budu dostojni zastupnici moga sina i da vas ljubavlju vode putem istine. 5 godina kasnije Gospa kaže: Ove moje riječi poznate su vam jer su istina, a istina se ne mijenja. Samo što su mnoga moja djeca to zaboravila. Ove riječi su vječne. Pozivam vas da dobro promatrate znakove vremena. Gospa je pozvala Mary TV da sagradi drugu TV postaju u Međugorju, kako bi emitirala trajni znak, veliki znak. Kako nam je Gospa rekla u svojoj poruci od 1982. U jednom ukazanju Gospa govori, jednom drugom ukazanju koje nije iz Međugorja: Ne brinite ni oko čega. Zašto ste uznemireni zbog onoga što mislite da bi vam se moglo dogoditi sutra? To je sutrašnjice, ne zauzima li možda Bog koji je beskrajna providnost? Moli za mlade, pitajte, tražite. Nemojte se bojati pretjerivanja, tražeći prije svega za druge. Ako želite mir, moj sin vam ga daje. Bježi od grijeha, mrzi grijeh. Želiš li mir u obitelji? Budite dobri. Ne stavljajte sebe na prvo mjesto. Ne borite se s otrovom. Kažem vam kao Isus s vrha križa, žedan sam. Žeđam za dušama grešnika. Isus želi da svi ujedinjeni čine jednu jedinu kraljevsku obitelj, Božju. Ukazujući na različitim stranama svijeta, od sve sam svoje djece uvijek tražila molitvu i pokoru. Znate kako je život kratak. Tamo sam na onim mjestima gdje moja djeca nevina ili kriva leže i pate odvojena. Djeco moja, živite Božju volju. Samo u Božoj volji čovjek može postići savršenstvo. S poniznošću i savršenu privrženost božanskoj volji uspjet ćete. Ja sam spas i nada, nada bijednima. Vi ste moja dječica, miljenici mog srca. Istina će vas osloboditi. Istina je svjetlo, a kad je posjedujete, hodate sigurno. Istina vas, djeco, spašava, istina je jedna. Volim siromašne. Često sam vam davala dokaz svoje sklonosti prema onima koje pate zbog nedostatka materijalnih dobara. Ukazujem se jednostavnim dušama, poniznim malim pastirima uznemirenim majkama.
Naučite ljubiti križ, nitko ne može ući u raj, a da se ne popne na kalvariju. Mislite li da je križ koji je stavljen na ramena moga sina izmislio vječni otac? Sigurno ne. Budite ponosni na svoju vjeru. Vi ste na ovoj zemlji kako biste se pripremili za susret s nebeskim zaručnikom. Gospodin šalje svoje anđele i traži od vas. Birajte između dobra i zla, između njegove i vaše volje. U tome se sastoji svetost. Čuvajte svoju čistoću. Nikakva neprijateljska sila ne može pobijediti moju moć. Ako vas zloduh iskušava, ako vaša srca stavlja mržnju ljutnju, ako vas poziva na zlodjela, ako dobro koje činite s Božjom pomoći prikazuje kao da je vaše vlastito, zovite me, zovite me, zovite me i pomoći ću vam. Svijet vas može pozvati da uživate u njegovim nezdravim užicima. Može vas ismijavati zbog vašeg života vjere, ali vi morate reći: uskrsnuo sam, nisam ovdje, prezirem svoje grijehe i ne želim se više prljati. Tu sam da vršim volju očevu. Ovdje sam hodočasnik na putu za svoju nebesku domovinu. Budi uvijek pun milosti prema ljudima, poput Isusa. Preklinje vas, djeco, odgovorite na dar ljubavi u Haristije i vjeruj u ljubav. Haristija je dar koji Bog daje. Ljubi križ. Uvijek težite nebu i širi krunicu.